Dobar dan. Predlažem da ugasimo televiziju. Zašto trebamo televiziju ugasiti, po mojem mišljenju? Jer dok je televizija upaljena, ne možemo istovremeno vidjeti prošlost i budućnost. Mislim da je za nas u ovom trenutku društvenom jako važno da istovremeno gledamo i povijest i budućnost. I zato ću vas zamoliti da zatvorite oči. Zabacite glavu unazad malo i duboko dišete. Još. Kao u nekoj video igri, na početku predavanja ćemo pobrati par simbola da bi mogli proći sve one zadatke koje nas čekaju na početku. Simboli jesu jako važni. U stvarnom životu bila je Lada i ja sam kao vježbenik na sudu bio na jednoj raspravi u jednom onakvom bolnom brakorazvodu u kojem su se ljudi svađali godinama oko svoje prošlosti. Ta Lada je, oko koje su se svađali između ostalog, je hrđala u dvorištu od prije nego sam ja upisao pravni fakultet i tijekom mojeg vježbeništva ja nisam tim ljudima znao reći kad će oni tu ruševinu od auta Krntiju moći koristiti. Nikada, ne? Wartburg je dio naše prošlosti koja je tada izgledala, bila je prošlost koja nam je zapravo bila tako kao sadašnjost teška da je budućnost mogla samo izgledati sve bolje i bolje, sve ljepše i ljepše. Vidite ovaj aristokratski nekakvi pozadina ovog novog Wartburga. Ja sam ga uzeo kao simbol za lošu tehnologiju na prvom mjestu, a i kao za istočnu Europu. Wartburg je geografski pojam, bio je u istočnoj Njemačkoj grad po kojem se naziva tvornica, a meni se činilo da je zato bolji od Lade. Ovo je naša budućnost. Da li ćemo je moći ostvariti, vidjet ćemo. Mogao sam staviti ovdje ovaj tramvaj koji smo ostvarili, koji je isto odlično dizajniran, koji krasno izgleda. Mene zanima ovaj potencijal, koliko smo mi spremni za vlastitu budućnost. Mi smo se odlučili biti samostalna država, društvo koje može stvarati. Kako ćemo to ostvariti? Ja mislim da se mi to dovoljno ne pitamo. Ovaj auto je tako lijep da nisam odolio, makar kratko je vrijeme, staviti dvije slike. On ima strast, on ima nešto dodatno. Slučajno sad u ponedjeljak sam našao na istom mjestu u poslovnom dnevniku ova dva mudraca koja su na neki način doprinijeli svjetskom poretku puno. Rekao je Henry Ford, slučajno ovdje se o autima sam se poslužio kao simbolom, posao koji ne nosi ništa drugo osim novca, loš je posao. To se vidi na XD-u da nadrasta. To je ono što mi trebamo napraviti. Kad gledate Warren Buffett, onda mislite šta ovaj stari gospodin je prolupao, šta znači imati nešto? Imati nešto je indikacija nematerijalnog. Naše društvo je imalo tu sreću da postane samostalno u trenutku kad je nematerijalno kao vrednost počelo biti percipirano. Ta koincidencija nematerijalnosti, ovo isto više kao štos na autoindustriju, to je jedan sklop ovjesa koji je isprintan. Čuli ste od Igora danas da je on isprintao one kantice. Ovo je isto tako isprintano. To je digitalna fajla, to je jedna nematerijalna činjenica koja se ovdje pretvorila u jedan objekt. Ovo nije jedna velika fotokopirka, to je taj printer kojim se to printa. Ono što vidite, to može biti funkcionalni mehanički sklop, se danas da isprintati. Ja često ovo sam pokazivao u zadnjih par godina kao sliku budućnosti. Onaj printer je iz 2007. godine. U veljači ove godine sam vidio u Economistu ovaj članak, vidite na ovom, kaže
3D bioprinter. Dakle, mi živimo u civilizaciji u kojoj mi koji pratimo dostignuća, mislimo da govorimo, da smo na rubu budućnosti. Ovdje vidimo da u ovom članku kao prošlost opisuju ove printere koje sam tamo pokazao. Dakle, oni pokazuju novu tehnologiju govoreći onom što ja pokazujem kao budućnost, kao prošlost. Dakle, mi moramo ogromne napore raditi da razumijemo točno gdje smo. Mi to dosta olako shvaćamo, mi se ne trudimo dovoljno. Mi trebamo više raditi, više otvarati glavu da razumijemo šta se stvarno dešava. Ja se pitam, koji se bavim intelektualnim vlasništvom, šta će se dogoditi kada će printeri moći sprintati ovo? Ili neku tenisicu? Kad će se kompjuterske fajle šerat preko Facebooka i krivotvorit tenisica? Ja se bavim intelektualnim vlasništvom, pa mi je to od zanimanja. Dakle, živimo u jednoj situaciji gdje ima mnogo više pitanja nego odgovora. Ja sam dosta davno, kad je se prestalo pucat ovdje, napisao jedan mali članak, vidite ovdje još, da su fontovi nekompatibilni između Mekova i PC-eva. Jer sam mislio da je došao trenutak da Hrvatska počne uzimat znanje. Mi jesmo puno u tome napravili. Vinarska industrija, jedan primjer, tramvaj, dizajn. Ali je prošlo puno godina da se nismo trudili, da nismo znanje uzimali. Mi smo došli danas u situaciju gdje znanje apsolutno treba. I tu zato ja govorim o Oxfordu. Mi se jednim starim vozilom, jednim Wartburgom vozimo po to znanje. I trebamo biti vješti da bi tamo i stigli. Pogledajmo malo u prošlost. Ja sam živio u Palo Altu neko vrijeme, ispod San Francisca, i u jednom dućanu sa knjigama, to je sve prije interneta bilo, ne, sam našao ovu knjigu. Trajan Stojanović je bio student Fernana Brodela i bavio se ovim multiaspektnim proučavanjima prošlosti. Pa očito je u neko vrijeme ga privukla on je rođen u Makedoniji inače, njegova pozadina, i vidite u tezi, u poglavlju o tehnologijima, on govori o tome da su Balkan u jednom dobu prošlosti nije uopće bio tehnološki zaostao. Da je on postao tehnološki zaostao. I on proba odrediti to vrijeme. Kaže, to je u 15. stoljeću još nije bio, a onda je sa 16. stoljećem postao zaostao. Jedan drugi evropski povjesničar koji je također radio u Americi, oba dva od njih su u Americi, Francis Dvornik, češki povjesničar, specificira to razdoblje i kaže, to se promijenilo, ta promjena, ista promjena, govori o istoj promjeni, u 16. stoljeću. Kaže, otkriće izravnog puta za daleki istok i novi svijet, na pomorski se misli, na navigacijski dostignuća, su promijenili odnose, i Lisabon, ja bih rekao i Genova i Barcelona, su narasli na uštrb Venecije i Dubrovnika, koji su bili prije ključevi trgovački i ekonomski. I na neki način onaj rezultat tih trgovina, to je otkriće zlata i srebra, je to što nam je oduzelo tehnološku kompetitivnost. Naime, čuvanje rudnika balkanskih od turske invazije postalo tako skupo i na kraju neuspješno, da je jeftinije bilo zlato dovoziti iz Južne Amerike, i tu smo mi izgubili našu tehnološku prednost. Mi često tursku okupaciju vidimo prvenstveno kroz gubitak sloboda. Ja želim govoriti o drugim slobodama. Ja govorim o onim individualnim slobodama u smislu građanskih sloboda. Vidite, napisao sam freedom sa velikim F. Sloboda se često smatra nečim velikim, što zaslužuje da ga se imenuje sa velikim F. Vlasništvo, s druge strane, se ne piše
tako često sa velikim pi, ako se uopće piše. Hernando de Soto, peruanski ekonomista, je postavio jednu tezu po kojoj slobode i razvijeno društvo uopće nije moguće ako se vlasništvo ne poštuje. Dakle, vlasništvo je preduvjet sloboda. I kad se vi zapitate zapravo šta je vlasništvo, za mene jedan od najnezadovoljavajućih odgovora koje sam nalazio je u pravu. Dakle, nisam u pravu uspio naći odgovor na to šta je vlasništvo. Jedan put sam pitao jednog kolegu iz Njemačke, kaže, pa to je društvena konvencija. Evo, kažem, čovječe, ono, misli malo dublje, ne? I zato sam gledao, i ko što je jutros mi je bilo drago da je jedan fizičar izašao iz svoje uloge fizičara, tako sam ja izašao iz svoje uloge pravnika i pogledao malo jednu neznanstvenom analogijom. Ću vam probati objasniti što je vlasništvo. Ovo je ilustracija zapravo učinka gravitacije. I ono što mene često zanima su neke sličnosti intrigantne. I tu ću vas moliti, ako mogu, da se primite ovako za ruke, međusobno. Ko želi, ko ne, nek primi sebe, ako, ali primite se. Dakle, gledajte, ja sam se pitao što je vlasništvo. Zamislite da sjedite na obali primordijalnog oceana. Nema nikoga, nema niti još bakterija praktički, ničega. Samo kiseli ocean tuče u plažu. I vi vidite tamo, tom kiselinom, kiselim morem, izdjeljan jedan prekrasni kamen. Uzmete ga u ruku i kažete, to je moje. Znači, to nije društvena konvencija. Kada bolje razmislite, vidjet ćete, postoji jedan drugi fizičarski opis, kaže mutual pull, dakle jedno uzajamno potezanje. To sam vam htio pokazati. Svi vi imate djedovi, znate djedovu kuću. Pitajte se, da li ste vi vlasnik te kuće ili je ta kuća vaš vlasnik? Vi imate jedan mutual pull. Ono što ja želim reći, da mi u društvenim znanostima nismo dovoljno napravili da promislimo kako mi stvarno živimo i kako funkcioniramo, šta su naši odnosi. I dok je televizija upaljena, mi ni ne možemo to napraviti. Mi moramo biti okrenuti jednoj finijoj ovaj, kak bi rekao, unutrašnjoj do neke mjere aspektu. Jedan prijatelj je opisao ono čim se ja bavim i mene kao superhika. Ja nisam nikad osobito volio Alan Forda, ali ono što je on htio reći je da intelektualno vlasništvo otima siromašnima da bi dao bogatima. Ja sam to doživio kao jednu strašno uvredljivu zapravo stvar, ne ništa osobno. Nego sam mislio, to je toliki nedostatak samopouzdanja. Kad ti misliš da ti ne možeš kreirati, da samo onaj ko je bogat može kreirati, a kreativnost je upravo onaj resurs koji je najravnomjernije raspoređen po cijelom svijetu. Prokletstvo pri tome jest da siromašni do tog resursa ne mogu doći. I zato mi moramo doći na Oxford, Wartburgom ili bilo čim drugim magarcem ako treba, zato da bi mogli jednakomjerno koristiti intelektualno vlasništvo. U pripremama za ovaj članak sam našao nešto, pa sam stavio to na Twitter. Tu dole je zapravo link pravi za one koje zanima. Kaže, jedan članak koji mene začudio, jedno psihološko istraživanje u nastavku ovog teksta, i to je ono što je najzanimljivije, postoje jasne statističke znanstveni podaci o tim eksperimentima koje su ovi ljudi napravili, koji su otkrili da korištenje lažne robe, dakle krivotvorina, zapravo čini ljude neetičnijima. Dakle, oni su bili spremni varati nakon što su bili nosili, ili u različitim, vidjet ćete u samom članku, kontekstima, nosili krivotvorenu robu. Dakle, to su učinci o kojima mi uopće ne vodimo. Mene to zanima zbog naše društvene situacije u Hrvatskoj. Ja mislim da je odsustvo etičnosti
Kad mi uvedemo etično društvo, mi ćemo mnogo brže se moći kretati. I onaj slajd sa onom hrpom godina je zbog toga što nismo bili etični u ovom razdobu. Mogli smo već biti tamo, mogli smo XD već izvoziti. Ovo je ekonomija koju mi poznamo. To je ekonomija u kojoj Hrvatskoj rade. Bespravno, bez estetike, bez... dakle, a ovo je Hrvatska kakvu mi želimo i kakvu je vidimo. Za one koji ne znaju ovdje, ovo je Hrvatska. Voda je dio okoliša, dio nečeg najvrednijeg što mi danas imamo. Cijeli društveni napor zapravo mora biti podređen očuvanju vodenih bogatstva. I moja je teza da društva koja su i perceptivna na nematerijalna dobra, pri tome mislim i na vlasništvo, na imovinu koja se štiti intelektualno vlasništvo, su u većoj mjeri sposobna štititi ove vrijednosti nego ona koja to nisu. I evo da zaključim čisto, ja okoliš ne dijelim na vanjski i unutarnji. Sve je to ekologija, sve je prehrana. Mi konzumiramo i vizualni input i auditivni i kakav god hoćete i one za koje nemamo receptore isto. Možemo ih čitati ako smo dovoljno budni na ono što primamo. Mi imamo tu veliki uspjeh na neki način u Hrvatskoj da nismo toliko pokvarili situaciju, da još uvijek možemo ne sa CD-ROM-a ili iz muzeja sudjelovati u ovakvoj čistoći iskustva, kao što je, na primjer, kruh ispod peke. Ja kad sam osnovao Slow Food u Hrvatskoj 96. godine, prvi put sam u građansku neku inicijativu ušao, osim što su me roditelji kao klinca u ski klubu pisali. To je jedino čega sam bio član prije nego sam pokrenuo Slow Food. Ja sam osjećao da moram nešto napraviti i upravo to što sam siguran, jer hrana je jedino materijalno što mi u sebe unosimo zapravo, da je to centralna stvar, pitanje na neki način naše budućnosti. Kada se vratimo sa Oxforda, mi možda ćemo se imati sreću se vratiti sa onim XD-ovim nasljednikom, sa Siskom, umjesto Wartburgom. I mislim da ćemo imati goste na šta pozvati. Hvala.